Hvala Isus i Marija, dobro večer, dobar dan, dobro jutro, kako god. Želim s vama podijeliti jedno razmišljanje, dati odgovor kako izgraditi obiteljski dom. Naravno, nećemo zidati jer ja u to se ne razumijem, ali želim s vama podijeliti Božju riječ na način koji sam čuo, koji sam tako, doživio sam. U razgovoru s drugim, ali promatrajući samoga sebe, imam dojam da svi tražimo i za nečim žudimo, stalno nešto za nečim trčimo. A što se javlja kao najveća sreća i ispunjenje naših snova, to jest upravo obiteljski dom. I namjerno govorim dom, a ne govorim kuća, nego dom. Jer dom je malo širi pojam nego što je kuća. Naravno, postoje ljudi koji žele imati burne avanture, burna putovanja i tako dalje, jer jednostavno ne vole, kako samo oni kažu, biti stalno kod kuće, ne vole taj jedan dosadan način života. Ali vjerujte mi, takva osoba kad tad osjeti u svome srcu potrebu za domom, osjeti potrebu za obitelj, osjeti potrebu za mirom, jer svatko od nas to želi. Često takva izbivanja iz kuće, često takva neka pustolovine oko svijeta upravo su dokazom da ta osoba čezna, ne zna to pokazati na koji način. Pa onda bježi samo od sebe i prekriva to što je skriveno u srcu. A to što je skriveno u srcu upravo jest kako izgraditi obiteljski dom. I tome će nama pomoći tri čitanja. To jest prvo iz knjige Postanka, onda drugo čitanje iz poslanice Svetog Pavla Korinćanima, druga poslanica i Markovo evanđelje, treća glava, 20 do 35. Ponajprije, želim vama reći o tri odlike, jer zapravo te tri odlike govore nam o tome kako bi trebala izgledati ta kuća, odnosno obiteljski dom koji Bog je sam nacrtao. Ponajprije pogledajmo, vi pročitajte dole, dakle prvo čitanje iz knjige Postanka. Prva odlika obiteljskog doma koju predlaže Bog nalazi se u knjizi Postanka, kao što rekoh. Scena jest kada Bog nakon grijeha Adamova traži Adama i upućuje taj poziv svoj: gdje si? Adame, gdje si? I ono što je vrlo važno, Adam se sakrio negdje u neki korov, u neko šikarije, evo jednostavno u grmu od gospodina, jer pobojao se Boga. Osjetio sam da proživljava u svom životu krivicu, da je kriv zato što se dogodilo. I shvatio je da postao gubitnikom i zato se sakrio pred Bogom, koji ga je unatoč Adamovim svim naporima brzo pronašao. Adam mislio da Bog neće ga pronaći, ali u sekundi Bog ga je pronašao. Ono što je vrlo važno, Bog ne viče na Adama, Bog ne dovikuje nervozno: Adame, gdje si? Nego vrlo, vrlo mirno traži Adama koji se izgubio, koji je primijetio svoju krivicu. I nakon toga svega događa se taj nesretni dijalog između muža i žene. Između Adama i Eve, naravno, ali to svatko od nas može precrtati na svoju obitelj, na svoj brak. Kada jedno drugome predbacuje krivicu i nitko ne želi preuzeti na sebe jednostavno tu odgovornost za grijeh, za to sve što se dogodilo. Zašto tako oni to rade? Zašto rade tako prvi roditelji? Zašto mi u kućama, odnosno vi sa svojim ženama, mi u zajednici redovničkoj, zašto tako radimo? Zašto ne želimo shvatiti da smo mi krivi? Zašto ne želimo shvatiti i preuzeti na sebi tu odgovornost? Zašto se tako to događa? Upravo zato jer prvi grijeh, odnosno naš grijeh, pokvario je dom koji je Bog nama svima darovao. Upravo zato se to događa. Bog je u zamislu svome, u toj prvom stvaranju, dao je čovjeku sigurnu kuću, dao kuću punu mira, dao mu je kuću koja je bila izvanredna, predivna kuća gdje niko se ne svađa. No, nakon grijeha ta kuća postaje jednostavno kula od karata koja sama se evo razvaljuje, evo tako ćemo reći. Dok čovjek to ne shvati, onda je stalno gubitnik. I zato će se stalno skrivati od Boga. A Bog, što radi Bog? Bog želi pokazati Adamu i Evi
da i dalje mogu nastaviti svoju kuću, graditi svoj dom, svoj obiteljski dom, bez obzira na to što se dogodilo, bez obzira na to što su proživljavali u tom trenutku, bez obzira na to da nisu mogli preuzeti na sebe odgovornost nakon toga svega što se dogodilo. Ako čovjek shvati da Bog ima za njega bolji plan, ako shvati da Bog mu je pripremio najbolju kuću, onda svaka izgradnja kuće, odnosno obiteljskog doma, postaje pravom izgradnjom kuće prema Božjem nacrtu, prema tome što je Bog od samog početka zacrtao. Pravi dom je takav dom iz kojeg ne treba bježati kada se događaju poteškoće i nema potrebe sakrivati se u grmlje. To je taj pravi dom koji Bog želi tebi ponuditi. To je dom pun otvorenosti na uzajamno primanje svojih slabosti. Mi možda nismo naučili primati slabosti drugih. Često se događa u braku, bravo, kada muž ne podnosi slabosti svoje žene, žena svoga muža. Ja tu ne govorim o tome da, na primjer, muž neće oprati čarape ili, ne znam, pospremati svoje stvari. Jest sigurno neka slabost, ali govorim o drugim slabostima. Od tada kada on mora njoj pomoći, a ona njemu. O slabostima koji se povezuju s grijehom, o slabostima koji se povezuju jednostavno sa svakodnevnim životom. To je prva odlika kako bi trebao izgledati Božji dom. Druga odlika nalazi se, kao što rekao, u drugoj poslanici Korinčanima 4.13, zapravo do pete glave, skroz do prvog retka. I govori o tome Sveti Pavao u tom kontekstu, a molim vas pročitajte da, kako, da bolje znate. Sveti Pavao govori o tome da postoji napetost između duhovnog i neduhovnog, odnosno materijalnog. I to što je duhovno nikada neće nam se oduzeti. Nego Bog zapravo to kako proživljavamo ono sve što se nama događa sada ovdje na zemlji, on će to promijeniti u vječnost. To znači to kako sada ljubiš svoju ženu, kako voliš svoga muža, to kako radiš neke stvari, jednostavno će se prenijeti na vječnost. Jer Bog tu veliku ljubav, to sve što proživljavaš svaki dan, a što je vrijedno i što je lijepo, on će promijeniti jednostavno u vječnost. Ko da Bog nama želi posvetom Pavlu poručiti, sa mnom stvari dobre i lijepe nikada ne završavaju, nego, evo, vječno traju. Iako nam se čini da stvari materijalne se rasipavaju poput pjeska, pa nek se rasipavaju, ali važno je ono što je duhovno u nama, važno što je ono što ćemo ponijeti sa sobom na nebo. Često se brinemo također za naše obiteljske neke veze, prijateljske relacije. Nakon smrti pitamo se kako će to biti na nebu. Znamo da Isus je rekao u Matejevoj evanđelji 22:30 da na nebu neće se niti ženiti niti udavati, prema tome neće biti na isti način kako je bilo na zemlji. Muž će ženu gledati sa velikim divljenjem, sa velikom ljubavlju, tako će to biti na nebu. Neće biti kao što je na zemlji, dakle neće se rađati djeca, neće se događati neke druge stvari, jednostavno na nebu će biti upravo to, preobraženo. I neko će se pitati, pa kako će to biti? Upravo to, ako sada naučiš ljubit na zemlji, ako naučiš voljeti svoju ženu, svoga muža, svoga susjeda, brata, sestru, kumove, prijatelji itd., onda to Bog će preoblikovati u nešto najljepše, u nešto što ćeš sa sobom ponijeti na nebo. I to je predivno, jer Bog želi uvijek sačuvati i razviti ono što je duhovno, što je plemenito, što je lijepo, što je vrijedno, a to je ljubav koju već sada učimo ovdje na zemlji. I treća odlika kako izgraditi obiteljski dom već sada ovdje na zemlji, da bude u njemu mir, da bude sigurnost, su Isusove riječi, Markova evanđelje 3. glava. One proširuju naše horizonte, boravka ovdje na zemlji naravno. Teško nam je ljubiti druge ljude i ja isto priznam da ponekad i u mom životu postoje ljudi koji, kako kaže se u Dalmaciji, gledam kroz škure ili grinje. Jednostavno, čovjek ne bi htio njih vidjeti, ali
Najbolje se to vidi u braku, vas dvoje koji živite u braku. Vi ste na samom početku za sebe isto bili tuđinci, odnosno strani ljudi. Ti nisi njega poznavala, on tebe nije poznavao, ali opet se nešto dogodilo između vas. I nemojte mi pričati da je to kemija, jer kemija nije sve, kemija nije ljubav. Ja ne govorim o procesima, dakle kemijskim u tvome životu, nego govorim upravo o tome što Bog čini u tvom životu. Kao što vas dvoje ste se upoznali, tako je analoški, gledajući moguće da ja, odnosno ti, možeš poljubiti, zavoljeti jednostavno tu osobu na koju ne možeš možda i gledati svakog dana. Pogledajte što Isus govori, tko je njegova mati, tko je njegova, to su njegova, dakle, braća, sestre, jer oni su došli tražiti Isusa. Isus govori, svi koji izvršavaju volju moga oca, ti su moji, dakle, braća, sestre, majke. Što to za nas znači? Mi imamo krugove obitelji, dakle, koje volimo. Imamo svoje prijatelje, to je sljedeći krug koji volimo. Imamo neke poznanike koji je sljedeći krug koji volimo i koji ljubimo i tako dalje. Ali svaki krug, ta ljubav, u svakom krugu ta ljubav se smanjuje i to totalno se smanjuje. I Isus kaže, kod mene nije tako. To znači, moj učenik koji želi ići za mnom, ne može biti takav. Prema tome, kod Isusa nije tako da prijatelji su na prvom mjestu, a oni neki poznanici su na zadnjem mjestu. Ne, kod Isusa svi su obuhvaćeni istom ljubavlju, svatko. I on to očekuje od tebe, on to očekuje od mene i zna da je teško. Zato, brati i sestro, često doziva Isusa da te nauči ljubiti, da te nauči voljeti. Jer samo Isus može dati tu ispravnu relaciju. Dragi moji, završavam ovo razmatranje i vjerujem da puno toga ti je Bog rekao, da je puno toga Božja riječ ti pokazala put. Ako hoćeš stvoriti ispravnu relaciju između Boga i drugog čovjeka, odnosno ako želiš napraviti najispravniji potez u izgradnji svojeg obiteljskog doma, obiteljske kuće. Ali kažem, ne te kuće od cigala, ne kuće od zidova okolo, nego upravo te duhovne kuće. Ono sve što je u tebi, čežnja, za čim čezneš, a to jest mir i radost, taj šalom koji dolazi od Gospodina, samo on to može učiniti. Hrabro naprijed i molim vas, evo, ostavite svoj komentar. Što vi o tome mislite? Kako vas je dotakla Božja riječ? Jer crkva je velika i ja čeznam za takvom izgradnjom samoga sebe. Čeznam da i crkva bude takva koja će voljeti istom ljubavu kojom voli Isus. Ja isto tako to želim. Prema tome, slobodno napiši svoj komentar, stavi, ostavi ispod i neka te dragi Bog blagoslovi. Svako dobro ti želim. I sad stvarno, laku noć ili ne znam, ugodan dan ti želim, ugodan boravak gdje god me slušaš sada u ovom trenutku, možda voziš auto ili nešto drugo radiš. I blagoslivljam sve vas, neka Boži blagoslov siđe na vas, neka vas čuva dragi Bog od svakoga zla. Amen. Pa pa.